obuke do uvježbavanja s ciljem jačanja interoperabilnosti. Pauka kojih, evo vidimo, u velikom broju su danas ovdje došli bez obzira na hladno vrijeme. Bez potpore naroda, potpore obitelji, nema jake Hrvatske vojske. Vratili smo Hrvatsku vojsku u Ploče, u Sinj, u Pul i Poljskoj. I zajedno s našim saveznicima i partnerima, kako bi imali sve uvjete za sigurnu provedbu postavljenih zadaća. I vidjeli ste da smo vam dali najbolju opremu,